Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti o jednom povrću koje veliki broj vas rijetko kada jede, što je velika šteta, ali ima nevjerojatno mogućnosti podržavanja zdravlja vaših zglobova. Danas ću govoriti da će vam podržati zdravlje, specijalno zdravlja kuka, ali bilo koji zglob u vašemu tijelu, ako imate artrotske promjene i slično, ova biljka će vam značajno pomoći. Saznaćete puno više o nečemu što se naziva celer. Možemo reći, ovo je izvanredan prirodni lijek i ima naziv celer ili Apium gravenois i povrće u biljnoj obitelji pod nazivom Apiceae. Nećete vjerovati, celer je pronađen u grobnici faraona Tutankamona, koji je umro 1323 godine prije Krista. U povijesti su celer koristili Rimljani i Grci, koji su vijencima celera kitili boga mora Poseidona, a drevni Egipćani su celer koristili kao lijek. U 17. stoljeću celer se počeo koristiti i u prehrani, ali kao sami začin. I vi danas itekako dobro znate celer, vi ga najčešće koristite u prehrani, međutim postoji veliki broj prirodnih dodataka na bazi celera. Specijalno ćemo govoriti da je najzdraviji dio celera vjerojatno ona sama stabljika, međutim ima jedne specijalne vrste sjemenki od celera, kada ih konzumirate možete na izvanredan prirodan način poboljšavati vaše zdravlje. Vodite računa da ljudi su uglavnom voljeli jesti celer kako bi pomogli u čišćenju i vjerovali da je prirodni tonik za detoksikaciju koja može spriječiti bolesti i kako su samo bili u pravu. Stabljike celera i sjemenka su izuzetno hranjive. Bogate su volatilnim uljima, limonenom, kumarinima, flavonoidima, vitaminom K, vitaminom C, kalijem i još mnogim drugim kemijskim sastojcima koji mogu poboljšati naše zdravlje. I vodite računa da sami celer ima izuzetno veliku količinu vode, otprilike se računa 95% celera je sama voda, ima prilično veliku količinu nečega što se nazivaju vlakna. Vlakna su vam izvanredno bitna za funkcioniranje vaše probave, što veliki broj vas itekako zna. Zdrava probava, jači imunitet, puno bolje funkcioniranje vašeg tijela i specijalno vaših zglobova. Ono što možemo reći, s obzirom da ima visok postotak vode i elektrolita, uključujući oko 80 mg natrija po šalici, pomaže u sprečavanju dehidracije i djeluje kao prirodni diuretik. Preporučuje se kupovati celer sa što duljom stabljikom, kako biste ga što bolje mogli iskoristiti. Celer je odličan izbor kada su u pitanju juhe, umaci i same salate. I vi kada koristite redovito celer, on na nevjerojatan prirodan način uklanja one toksine iz vašeg tijela. To i sami znate, detoksikator, pročišćavač tijela, celer tu pomaže. Izvanredan je prirodni lijek za jetru, izvanredan prirodni lijek za bubrege. I što nećete vjerovati, redovito koristeći sami celer, značajno smanjujete rizik od nakupljanja krvnih ugrušaka, lošega kolesterola, prevedeno znači puno manje rizike od srčanog i moždanog udara. Isto tako je celer prirodni lijek za ove infekcije gornjih dišnih puteva. Prehlade, viroze, gripe će na puno bolju situaciju doći i prije, a specijalno ako preventivno radite, ukoliko uzimate ovo samo povrće. Celer poboljšava funkciju želuca, tankog i debeloga crijeva. Zbog prisutnosti kemijskih sastojaka, kao što su flavonoidi, tanini, hlapljiva ulja i alkaloidi. Ovi spojevi kontroliraju razinu želučane kiseline, a istovremeno poboljšavaju razinu zaštitne sluzi. Na ovaj način sprečavate gastritis, reflux kiseline, ali i nastanak čreva u probavnom traktu. Budite sigurni ako uzimate celer da će vaše tijelo puno bolje raditi, čak ćete i prirodno mršaviti. I ono što nećete zapravo vjerovati, vi redovito konzumirajući sami celer na izvanredan način potičete zdravlje vaših očiju radi specijalnih nutrijenata koji se nalaze u celeru. Međutim, za današnju informaciju, mislim naravno celer radi još puno više nego što je sad u današnjoj emisiji objašnjeno, bitno mi je za reći.
Ovo je jedan od onih super jednostavnih načina kako možete podržati zdravlje vaših zglobova. I ako imate artrozu kuka, pa imate bolove, otekline, ukočenost, oštećenja hrskavice, radi onih svojih kemijskih sastojaka, očekujte puno manju razinu upale u vašemu zglobu kuka ili bilo kojem zglobu vašeg tijela. I apsolutno razmišljajte da ovaj prirodni lijek smanjuje bol, otekline i pročišćava tijelo od otrova, te ih izbaciva putem mokraće iz tijela. Izbjegavajte kupovinu celera koji je već očišćen, narezan i opran, jer takav više nema većinu svojih vrijednosti niti boju kakvu bi trebao imati. Stabljike celera moraju biti svježe, bez trulih i posušenih dijelova. Stabljike celera se u pravilu čuvaju do tjedan dana u hladnjaku uz uvjet da su oprane, posušene i da im se odstrane oštećeni dijelovi. A korijen celera se može čuvati nekoliko tjedana u samome hladnjaku. Vi ako odrežete recimo sami korijen celera ili stabljiku celera, ako ne želite da oksidira, samo ga malo nakapajte sa sokom od limuna i riješili ste potpuno problem. Međutim, postoji opcija, rekao sam vam da kupite vi celer u formi specijalnih vrsta sjemenki. I od ovakvih vrsta sjemenki vi imate specijalne dodatke prehrani, možete praviti čajeve, napitke i slično i na super jednostavan način značajno podržati vaše zdravlje. Za današnju emisiju rekao sam najbitnije, ovo je još jedan od onih prirodnih lijekova o kojima nikada niste razmišljali, a može potpuno prirodno i sigurno poboljšavati zdravlje vaših zglobova. Moji dragi gledatelji, ako vi znate kakav prirodni lijek koji pomaže u sprečavanju nastanka artroze kuka, koljena ili drugih vrsta artroskih promjena, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. Veliku ulogu u pomicanju ovog vijesti o samom zdravlju i pomoći velikom broju osoba diljem svijeta imate vi, moji dragi gledatelji. Bilo bi lijepo da ovaj video zapis podijelite sa vama bliskim osobama, obiteljima, prijateljima, poznanicima i ovo će biti izvanredan način kako ćemo pomoći velikom broju osoba, naravno diljem svijeta.